Lijepi pozdrav. Emocionalno neovisna, ali emocionalno dostupna i u sretnoj vezi. I to s muškarcem koji je posve drugačiji tip muškarca od onih muškaraca koje si inače imala u životu. To je cilj za kojeg treniraš. Dobrodošla, draga moja ženo, u treći trening za ljubav. Ovo što sam prvo navela, to je dakle cilj za koji treniramo. I to ću ti ponavljati da taj cilj ne gubiš iz vida. Jer je vrlo dobro znati, cijelo vrijeme se podsjećati za što treniramo na ovom treningu. One emocionalne mišiće koje ne voliš koristiti. One koji se nisu dugo naprezali. One koje želiš lijepo definirati. Eto tako. Dobrodošla na Imaj vezu 50+, ja sam Gordana, drago mi je da što si ovdje. Ako ne voliš ovo trenirati sama, odnosno ako nemaš dobro društvo s kojim bi mogla, onu jednu osobu koja zavređuje, koja je zaista zavrijedila tvoje povjerenje, pa možeš s njom razgovarati, kao što smo naveli u prošlom videu. Ako to nemaš, onda se slobodno obrati da vidimo da li smo nas dvije meč, možemo li nas dvije raditi zajedno na ovome. A sada nastavljamo gdje smo stali prošli puta, naravno. Nadam se da je dnevnik spreman, nešto za pisanje. Nadam se da pišeš dojmove, da pišeš dnevnik i da pišeš onome svome narativu svakodnevno. I ako si se tek ovdje uključila, molim te prvo pogledaj prvi i drugi video, pa onda se vrati na ovoga. Dakle, pričali smo o tvojoj emocionalnoj dostupnosti i pričali smo o tome zašto si ti još uvijek slobodna, a to nije tvoj prvi izbor. Rekla sam da si slobodna zato jer ne govoriš o onim stvarima zbog kojih si se bila spremna prodati u proteklim odnosima. To su one stvari koje tebe najviše bole. I kada propričaš o njima, kada progovoriš zašto si išla ispod svoje cijene, što si htjela dobiti, zašto si, kako to ono jedna moja susjeda dok sam bila jako mlada znala reći, znaš, svaka žena jako dobro zna kako se treba ponašati da bi njen muž bio zadovoljan. E, to zašto si radila, to što je svaka žena dobro znala, što je nekad bio dio odgoja, da treba žena dobro znati. Zašto si prešućivala, čega si se plašila, zašto si pristala na nešto što tebi nije drag, što tebi nije ok, zašto nisi imala dobre granice, zašto si mu dala da ti radi to, to i to, što si time mislila postići, odnosno čega si se plašila. Sve ovo o čemu govorim ima veze sa tvojim osjećajem vlastite vrijednosti, bez daljnjega. Dakle, ona jedna osoba koju si našla, čije si ime upisala u drugom treningu, koja je zavrijedila tvoje povjerenje, neka bude osoba s kojom ćeš ovo prolaziti više puta i s kojom ćeš podijeliti svoju priču. Ali svoju priču bez uljepšavanja, na način kako ju još nisi nikad nikome ispričala. Tako da kroz nju doista shvatiš i možeš odgovoriti na sljedeća pitanja. Kako si došla do ovdje gdje si sada? Možeš si ovo pitanje zapisati i na njega odgovarati kasnije ili ćeš si zapamtiti i odgovarati. Ali je vrlo bitno u ovom procesu, ovo je proces, prihvaćanje, dugotrajni proces jer imaš jako puno toga za prihvatiti. A ovo je jedna od krucijalnih stvari koja je vjerojatno i najteža za prihvatiti. Kako si stigla do ovdje gdje si sad? Kojim putem? Zašto? Što je bilo? Kada to osvijestiš u razgovoru, a kad stvarno otvoreno pričaš s nekim, doista čovjek tek onda vidi stvari onakvima kakve jesu, moći ćeš dobiti jednu jasnoću. Iz te jasnoće
ti ćeš u stvari prihvatiti sebe. I što se onda događa? Od tog trena tvoja autentičnost postaje tvoj prioritet. I ni u jednom nikakvom budućem odnosu nećeš ga dovoditi više u pitanje. Ono što se tiče tvoje autentičnosti će biti nešto o čemu nećeš htjeti ni raspravljati više. Nećeš dovoditi u pitanje više. I kada sretneš nekog novog, kada se dogodi nekakva prva svađa, nećeš pokleknuti i nećeš se vratiti starim obrascima. Načinu rješavanja kako bi to nekad prije riješila, nego ćeš mirno, otvoreno znati reći svoje emocije, znati reći, objasniti što ti treba, moći ćeš to artikulirati. Zašto ćeš moći? Zato ćeš raditi jer radiš na svojoj svjesnosti, prepoznaješ svoje emocije itd. Trening broj 1. Moći ćeš to podijeliti sa tim novim potencijalnim partnerom. I znaš što? To je vrlo, vrlo, vrlo hrabro. I ako si došla do ovdje, ti definitivno imaš hrabrosti za krenuti dalje. Ako imaš toliko hrabrosti da sagledaš kako si došla do ove pozicije svoje sada, definitivno imaš hrabrosti doći do sljedeće točke na kojoj trebaš biti. I svaki dan ti imaš zadatak položiti samo jednu ploču na tome putu do tvog cilja, do tvoje sljedeće stanice. Samo jednu jedinu. Prema tome, nemoj sad gledati sve koliko je ovo velika promjena, a imaš cilj u vidu, onaj koji sam spomenula na početku videa, imaj ga u vidu i gledaj ga svaki dan. Vizualiziraj ga i uživaj u njemu unaprijed. Ali zapamti, samo jednu ploču polažeš na tome putu svaki dan i učini to 100% dobro. Dakle, sljedeći dio u ovoj fazi prihvaćanje je ispričaj tu svoju priču. I ponovi to toliko puta koliko god ti je to bolno. Dok ti je bolno govoriti o tome, dotle trebaš govoriti o tome. Kad prestane biti bolno, znači da si izvukla iz te svoje priče odgovore na pitanja koje si trebala dobiti i da možeš dalje. Tako da ta jedna osoba koja je to zavrijedila, nadam se da će vrlo rado s tobom organizirati druženje od nekoliko sati, pardon, gdje ćete vi moći doista sjesti i dugo razgovarati. To ti je vrlo, vrlo važno. I onda nemoj pojednostavljivati svoje emocije koje imaš, nemoj umanjivati važnost svakog događaja, svake emocije, svakog sjećanja koje trebaš pročešljati, da vidiš što si onda možda trebala, što bi bilo dobro da si prije primijetila, a nisi, i da provjeriš kako je to, zašto je to. A sada, što se tiče emocionalne dostupnosti, koju, evo, kroz svaki video malo po malo provlačim, da te ne zbombardiram sa puno teških tema, iako si ti na to spremna, ali ovo je proces koji mora teći polako. Ono što je jako bitno i što je meni osobno fascinantno, koliko si odlučna u tom stavu, i ti i mnogi drugi ljudi. Dakle, ljudi se zatvore u smislu, žele izbjeći onu eventualnu bol, patnju. Ja ću to nazvati mrak. Ljudi žele izbjeći taj mogući mrak koji se može desiti u odnosu, zanemarujući pritom da izbjegavaju i svjetlost. Izbjegavaju pustiti sunce. Jer kad se zatvoriš za eventualnu tugu,
Zatvorila si se i za sreću. Ne možeš ni nju proživjeti u svoj punini. Ne možeš ni nju osjetiti jer si se zatvorila. Jer se praviš da si mrtva. Ko životinje kad je opasnost neke, jednostavno prave se da su mrtve. Tako i čovjek i se ima potrebu zaštititi. Kad osjeti moguću bol, prva reakcija je zaštiti se. Lijepo se je nasmijati u životu, ali lijepo je i pustiti suzu od srca. Lijepo je osjetiti nešto toliko vrijedno, toliko važno, da stvarno vrijedi otvoriti srce. I ako si ikada iskusila dobar odnos, pa makar kratkotrajni, znaš da je vrijedno. E sad, bila si s muškarcima kroz život koji za tebe nisu bili dobar meč. Pošto si ovdje, slobodna si, da su bili, ne bi bila ovdje, ne bi bila slobodna. Zamisli kako je tek divno kada si s muškarcem koji je odličan meč za tebe. I sad tu je jedna zamka za žene koje prolazimo takve transformacije. To je bila zamka i za mene. I za tebe, tebe isto čeka ta zamka kad upoznaš novog partnera koji će biti vrijedan upoznavanja i sviđat će ti se. Ono što je zamka, kada na početku nema one drame na koju si ti navikla u prošlim odnosima, možda ti čak bude dosadno u nekom trenu, ali se onda vrlo brzo i vrlo lako prilagodiš i shvatiš da imaš pred sobom čovjeka koji te voli na jedan posve nov način, na koji ti još nisi bila voljena. I taj ti način bude neobičan u početku, ali vrlo brzo shvatiš koliko je taj način stabilan, siguran, dobar i divan. I onda, kada dođe do te prve svađe, a ti ne poklekneš pod starim obrascima i ne kreneš to rješavati na stari način, manipulacijom, glumom, popuštanjem, s skidanjem vlastitih granica i tako dalje, nego argumentirano izraziš svoje želje, osjećaje, potrebe, ta hrabrost koju imaš, ona je zarazna. Ona postaje zarazna. I kad druga strana to vidi, kako tebi to ide i koliko je dobar osjećaj na taj način s nekim razgovarati, za drugu stranu ta tvoja hrabrost postaje stvarno doslovno zarazna. I to krene. I bude obostrano. I tako odnos raste. Odnos u kojem si voljena na jedan potpuno nov način. To je rezultat ovog treninga. To je ono što te čeka ako uspiješ riješiti sljedeći keč. Ako ti se ne sviđa tvoj ljubavni status trenutno u tvom životu, onda osvijesti ovo. Da je on rezultat svih tvojih bivših vjerovanja, odnosno uvjerenja. Znači, da bi mogla promijeniti svoj ljubavni status, moraš prvo promijeniti vlastiti mindset. Isto kao u biznisu. Ako želiš nešto novo, nešto drugačije postići, na sasvim novi način, sa drukčijim rezultatima, moraš promijenjati mindset. Međutim, ovaj mindset je, ima jako, jako duboke korijene. Ovo je nešto što smo mi gledali još kao malene. Nije nas niko trebao učiti ništa nam govoriti. Bilo je dovoljno samo da gledamo svoje roditelje i svoje djedove i bake, svoje susjede, svoje rođake, da vidimo što nismo trebali nikad vidjeti ni čuti. I to treba izbrisati, posve zaboraviti i pustiti da nas kroz život nose nova uvjerenja. I to nose druge rezultate i drugačije odnose. Želim ti da dođeš do odgovora na ova dva pitanja koja sam ti tu spomenula, da je vrlo važno imati na umu.
da u razgovoru sa tom osobom koja zaslužuje tvoje povjerenje dođeš postepeno, ne možeš to u jednom razgovoru, uzmi si za ovo vremena, za ovu fazu i čestitam na hrabrosti što uopće možeš sve ovo odgledati i što možeš s nekim tako otvoreno razgovarati i dolaziti do novih odgovora, do novih spoznaja i time pokretati, odnosno već je pokrenuta, i time nastavljati svoju transformaciju. Želim ti puno sreće u ljubavi i u životu i u vježbanju, u treningu za ljubav. Vidimo se uskoro na 4. treningu. Budi dobro, pusa, čao!